Pozdravljam naše domaćine, naravno predsjednika gospodina Ćosića, predsjednika gradske organizacije gospodina Samardžića, našega župana Marušića, pozdravljam i saborske zastupnice, zastupnike, ministre, vodstvo HDZ-a, da ne ponavljam, naše utemeljitelje. I htio bih evo na kraju ove prekrasne večeri gdje ste došli u ovako velikom broju dati snažnu podršku našim kandidatkinjama i kandidatima na predstojećim lokalnim izborima koji se održavaju za nešto malo više od 2 mjeseca. Hvala vam što ste se predstavili danas. Jako je bio dobar govor gospodina Tekića, kojeg smo vidjeli prvi put. Ovo ulazi jedan mali aplauz za ohrabrenje i gospodinu Urbanu za Novu Gradišku. Dobro je da izlazimo sa svježim licima, ali već dokazanim u stranci, u poslu, u karijeri, ali ono što je najvažnije, sa entuzijazmom i željom za političku bitku, za argumentiranje naših politika, našeg programa i naših vrijednosti. Ovdje je županija gdje naš Danijel uspješno upravlja već 17 godina. Još se drže i kožić i koren, pa nisi najdugovječniji, ali si jedan od najmlađih, a najiskusnijih, što je sjajan uspjeh. Zadnji put kad smo išli u izbore, Pero ga je zvao da je pametan, popularan i perspektivan, a danas je postao sve omiljeni. Jeste čuli tu formulaciju? Sve omiljeni župan. I mislim da je Danijel zaista izvrstan i sve ove podatke i brojke koje je rekao o županiji bili su na malo škrtiji način dio i nacrta moga govora, pa to neću ponavljati, ali tebi posebno želim uspjeha i kao predsjedniku Hrvatske zajednice županija. To su dosta ozbiljni, iskusni političari i kad nekom daju povjerenje da ih vodi, onda to znači da imaš veliku specifičnu težinu, a to se i vidi. I želimo ti uspjeh i još jednu pobjedu koja će omogućiti da prođeš i 20 godina da si župan. Mislim da to nije nikome uspjelo još. Evo, jedan aplauz za želim puno uspjeha i svim kandidatkinjama i kandidatima na razini općina. Sada upravljate sa 16, kaže Pero, bilo je 14, pa smo u ovom mandatu došli na 16, što je sjajno, od 26. Vjerujem da ćete se potruditi da zadržite sve one općine u kojima imate povjerenje, da pokušamo napraviti još neki iskorak i da na taj način i ova županija, kada završe izbori, bude jedna lijepa plava županija u Slavoniji, kako to obično biva i kako će biti, ja sam uvjeren, u svih 5 slavonskih županija. Ovdje Ivan Bosančić, kandidat za župana u Vukovarsko-srijemskoj, pa malo da i njega ohrabrimo iz iste se izborne jedinice. A malo prije smo došli iz naše Požeško-slavonske županije gdje će Antonija Jozić, ja sam uvjeren, Danijel, kao i ti, Ivane, kao i ti, uvjerljivo pobijediti. Bilo je nekoliko riječi o projektu Slavonija. Želio bih samo, jer vas je ovdje jako puno, ponoviti par važnih poruka. 2016. kad smo išli u onu prvu našu pobjedničku kampanju za parlamentarne izbore u ljeto, u Osijeku smo dogovorili da je vrijeme da sve napore središnje razine vlasti koji su usmjereni prema Slavoniji učinimo vidljivim, koherentnim, prepoznatljivim, da identificiramo sve projekte koji su važni i da za to osiguramo financijska sredstva. I to sada već radimo 9. godinu, ne samo da je kanalizirano više od 3 milijarde eura ukupno govoreći za 5 slavonskih županija, za brojne projekte u poljoprivredi, u gospodarstvu, infrastrukturi, zaštiti okoliša, zdravstvu, obrazovanju. Nema praktički sektora, socijalnoj politici poput programa Zaželi. Nema sektora gdje nešto nismo napravili, a da kvaliteta života naših ljudi ovdje niti snaga gospodarstva nije išla naprijed. Ali važno je da smo osnovali Savjet za Slavoniju, koji je uključiv,
koji je išao zatim da s nama budu i naši rektori i ovdje slavonsko-brodski i osječki, da s nama budu komore i gospodarska i poljoprivredna i obrtnička i HUP, da svi budu na okupu i da možemo slati prave poruke razvoja za istok Hrvatske. To se vidi se u lovljenju koraka sa onima koji su razvijeni, vidi se u kvaliteti života, siguran da će se vidjeti i u trendu, a o tome dosta zna Marin koji je ovdje nosio našu listu u 5. izbornoj jedinici, i u trendu postupnog, možda malo tišeg povratka naših ljudi iz članica Europske unije gdje su otišli u proteklih 10 godina i koji žele sada oplemenjeni novim iskustvom, pa možda i financijski bolje situirani dalje graditi svoje obitelji, svoj život i svoj posao upravo ovdje u Slavoniji. Vlada će vam u tome pomoći će jer je to dio politike HDZ-a, baš kako ste danas čuli, politike ravnomjernog regionalnog razvoja. Hrvatska može ići naprijed i može biti dobro jedino ako je dobro svima. Ako je dobro samo nekima, onda to nije dobro. I upravo zbog toga smo ovdje učinili velike napore da Đuro Đaković prije par godina u teškim okolnostima ide dalje. Sada se on razvija u partnerstvu sa češkom kompanijom i važan nam je za transformaciju borbenih oklopnih vozila Bradley. Velika su ulaganja ovdje bila i u zdravstvo, i u obrazovanje, i u luku u Slavonskom Brodu i činit ćemo upravo na takvim primjerima još i više. Želim da pomognemo svim našim općinama, posebno onima koje su vezane za poljoprivredu, a vas je tu većina. I mislim da smo i tu pronašli prava rješenja. Vi ste bili dosta pošteđeni afričkom svinjskom kugom za razliku od Vukovarsko-srijemske županije, ali i to su primjeri gdje smo snažno i pravodobno reagirali. Ovi izbori bit će politički zahtjevni. Zahtjevni zato što nakon naše dvije uvjerljive pobjede prošlo proljeće i na parlamentarnim i na europskim izborima, koncept opozicije, koja je realno gledajući frustrirana, jer idemo u 3. mandat, nije lako nekome gledat da su mu politički oponenti 12 godina u kontinuitetu na vlasti, to se u biti još nikome nije dogodilo, nego ovoj generaciji oporbe, i njihov je koncept krajnje jednostavan. Oni će vam ići okolo i reći da ništa ne znamo, da smo nesposobni, da smo lupeži, da ništa ne valja, bez argumenata, samo će lijepiti etikete, koje vi sa, ja bih rekao, desecima i stotinama stranica argumenata naših zajedničkih postignuća, o kojima je onako u blic varijanti govorio predsjednik gradske organizacije gospodin Samardžić, doktorski, kao da ste pisali anamnezu. Ja kad o tome govorim traje po pola ure, a vi ste to u 5 minuta rekli. I važno je da te argumente koristite, jer ako ih vi ne koristite, nećete ih nigdje drugdje čuti. Toga neće biti. Neće biti rasta BDP-a, neće biti kreditnog rejtinga, neće biti državnih obveznica, trezorskih zapisa, neće biti projekata koji su realizirani, bit će etikete, ništa ne valja, sve treba promijeniti i tako dalje. Tu sad nastupa ono zbog čega ste vi tu. Dakle, niko od vas u ovoj dvorani nije naletio slučajno. Nije nekakav prolaznik namjernik. Ovdje jer je ili član stranke ili simpatizer, kao što je rekao Pero, i jer ga politika zanima. A ako ga zanima i vrijednosno se opredijelio da se može identificirati s onim što HDZ jest za Hrvatsku u proteklih 30, evo sad će biti skoro 6 godina, a to je državotvorna, domoljubna, narodnjačka, demokršćanska stranka koja je bila predvodnik svih bitnih, ključnih, neponovljivih trenutaka hrvatske suvremene povijesti uz vodstvo predsjednika Tuđmana i osobito u Domovinskom ratu i obrani i međunarodnom priznanju. Sad ako ste se identificirali, onda vas ja kao predsjednik HDZ-a pitam i za angažman. Angažman u kojem od vas očekujem, osobito na lokalnoj razini, da tumačite i objašnjavate ono što smo napravili, da čvrsto branite politiku koju vodimo, jer je ona nasuprot tome što govori oporba korisna za Hrvatsku. Korisna je i u ekonomskom pogledu, i u socijalnom pogledu, i u razvojnom pogledu, financijskom pogledu, obrambenom pogledu,
pogledu potpore Hrvatima, gospodine Jerkoviću, u Bosni i Hercegovini, pozdravljam i sve vas koji ste ili iz Bosne i Hercegovine ili porijeklom i tu ste sa druge strane Save, pogotovo u ovakvim okolnostima kao što su trenutno ove okolnosti napetosti. Sve je to dio naše politike. Politike za koju moramo učiniti napor da se čuje i vidi. A sve ovo drugo što sam ja danas htio reći, rekao ovaj ChatGPT ovih 10 točaka. Malo smo se ja i moj kolega mladi Tomislav Leko koji radi na programu sada SMS-ali da je ovih 10 točaka dobro rezimirano otprilike naših 3, 4, 5 programa što vlade, što izbornih u zadnjih nekoliko godina i zaokružio ono po čemu smo mi prepoznatljivi. U ovih 10 točaka imate baš sve. Jesmo li ovdje u Slavoniji ili smo u Zagrebu, ili smo u Rijeci, ili smo u Varaždinu, ili smo u Šibeniku ili u Dubrovniku. Što god treba učiniti za Hrvatsku, umjetna inteligencija je na temelju postojećih i dostupnih podataka analizirala i sintetizirala na način koji je pokrio glavne političke prioritete današnjega HDZ-a, HDZ-a u 2025. Jer svaka generacija ima svoju odgovornost. Ovaj, ja bih rekao, emocionalni ushit s kojim naš Mario Kapulica govori o neponovljivim jedinstvenim vremenima je bio taj tadašnji neponovljiv trenutak u kojem je predsjednik Tuđman ulovio Kairosov čuperak i Hrvatska je tu. Danas su druga vremena i druge okolnosti, druga je tehnologija politike. Danas je politika na društvenim mrežama, na internetu, dijelom u medijima čak, neposredna, nema više autoriteta komunikacije kojeg ćete poslušati jednom tjedno i reći to je sad 100% istina i to je tako. To više ne postoji. Živimo u vremenu potpunog informacijskog kaosa, pa gotovo i nekada prevladavajućeg i dezinformacijskog, ovisno o izvorima koje čitate. Da biste tu razabrali što je istina, a što laž, treba se malo potruditi, treba se informirati, treba to provjeriti i onda to treba znati reproducirati. U ovako teškim komunikacijskim okolnostima, oni koji najbolje budu reproducirali našu politiku i još ih na svoj način dobro rastumačili, kao gospodin Tekić malo prije, onda ti će plijeniti pozornost birača, ti će zadobiti povjerenje ljudi, a onda zasigurno i glasove na izborima.